Predstavnici parlamentarnih stranaka Bosansko-Hercegovačkog entiteta Republika Srpska na sastanku u Banjoj Luci razmatraju novi entitetski izborni zakon, ali bez oporbe. Taj zakon ranije najavio predsjednik RS-a Milorad Dodik. Rekao je da će entitet preuzeti nadležnost Središnjeg izbornog povjerenstva BiH za provođenje lokalnih, ali i izbora za pozicije poput predsjednika, potpredsjednika, predstavnika Narodne skupštine. Pojasnio je da bi Državno izborno povjerenstvo i dalje imalo nadležnost za izbor članova predsjedništva BiH i parlamentarnu skupštinu. Oporba je ocijenila da će takvim potezom Dodik produbiti krizu u BiH, ali i da je to dokaz kako ne želi poštene izbore. Na početku sjednice došlo je do verbalnog sukoba Nenada Nešića, predsjednika DNS-a i Nenada Stevandića iz Ujedinjene Srpske, oko toga tko je trebao biti pozvan na sastanak. Viš u meritum, ovo je, ne poznaješ pravo, čovječe. Zoveš Jelenu Krivić koja je van parlamentarna stranka, mogla si pozvati samostalne poslanike, nisi mogao zvonci koja nije učitala izbore. Pa Nešiću, niste uključeni, nisam dao riječ. A boli me briga što ti izbore. Baš me boli briga što vi mislite. Isto što i ti misliš. Detalje javlja Ljiljana Smiljanić. Odmah nakon što je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio da će vlasti ovog entiteta pripremiti svoj izborni zakon i po tom zakonu provesti i predstojeće lokalne izbore u oktobru ove godine, prva se oglasila Jelena Trivić, predsjednica Narodnog fronta i protiv kandidatkinja Miloradu Dodiku za mjesto predsjednika, odnosno predsjednice Republike Srpske na prošlim opštim izborima. Trivićeva je poručila kako je cijela ta ideja i sve te najave da su zapravo obmana. Podsjetila je da je ranije Milorad Dodik i SNSD poručivao kako će Republika Srpska ponovo dobiti svoju vojsku, upravu za indirektno oporezivanje, agenciju za lijekove i da se ništa od toga na kraju nije desilo. Također je rekla da prema tom zakonu Republička izborna komisija koja bi provodila izbore bila bi u potpunosti pod kontrolom SNSD-a, kako to smatra Jelena Trivić, i da niko ne može u takvoj atmosferi očekivati fair izbore niti regularan izborni proces. Predsjednik Partije demokratskog progresa Branislav Borenović smatra da ovakvom idejom SNSD želi da skrene pažnju sa toga da su protiv uvođenja novih tehnologija u izborni proces koje su predviđene izmjenama Državnog izbornog zakona koji je trenutno u proceduri, a te izmjene podrazumijevaju uvođenje skeniranja otisaka prstiju, skeniranja glasačkih listića, video nadzor na biračkim mjestima i sl. Dok Nebojša Vukanović iz Liste za pravdu i red je odmah rekao da neće doći na sastanak o izbornom zakonu i poručio je da smatra da sa mafijom ne treba da se pregovara. Također je rekao i da je svjestan toga da pojedinci u opoziciji podržavaju ovakve namjere SNSD-a.